بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ونصلي ونسلم على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Želim prije svega svima da vam poželim dobrodošlicu, jer inšallah od ove subote počinje naš redovni program. Nismo više na ljetnom programu, tako da inšallah od ove subote, svake subote je ciklus predavanja iz početka pod nazivom Kako je to sve počelo. Naime, o čemu se radi? Kažu naši učenjaci da je najozbiljniji, najistinitiji moment u životu svakog čovjeka kad mu dođu meleci da izvade dušu. Onda vidi čovjek da li je živio kako treba i da li je vrijedio njegov život uopšte ili je potpuno promašio svog života. I to je momenat istine. Sve do tada, dok tebi neko priča o vjeri, priča ti o džennetu, priča ti o džehennemu, priča ti, to je sve negdje tamo, a u tebe u glavi motor, u glavi ti auto, u glavi ti kredit, u glavi ti problem sa ženom, sa djecom, sa školom. A efendija priča, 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 i tebi prođe. Pa nije ti loše, bude ti fino, ali nema tu pravu drhtaja u duši. Dok ne dođe melek. E on kad dušu zatrese, a ne može joj se oteti. Fa basal kel jeum hadid. Danas dobro vidiš. Vidi, ajte. Kad dođe melek, šta vidiš? Vidiš da li je vrijedilo uložit 40 godina u zidove. Nisi imao kad klanjati. Zato što si trebao 12 zidova podignuti. Nisi imao kad dat zekat, ni razmišljao nisi, a i ako jesi, uvijek je bilo nešto preče. Aj, dobar sam ja od duše svakako, Allah je milosti. I dođe moment kad ti vidiš da to nije tako, da je to bila fata morgana za kojom si ti išao godina za godinom dok nije došao suđeni čas. I zato je važno prije tog momenta da čovjek zna odakle je došao, kuda treba da prođe i šta ga čeka kad dođe. I zato naši učenjaci definiraju i kažu, svi Allahovi poslanici, od Adama do Muhammeda, alejhi afdalu salatu vesselam, imali su zadatak da ljude nauče tri stvari. Ništa više. Ko su i odakle su potekli? Da si ti čovječe Allahovo stvorenje, Allahov rob, i da nisi samo od krvi i mesa, imaš i dušu, i da se neće samo suditi tvojim postupcima i riječima, nego i srcu. To je prvo što su učili ljude. Drugo, učili su ih pravom putu, kuda trebaju proći kroz život, a to je vjera. To je u stvari vjera. Vjera je u stvari jedan savjetnik kako da prođeš kroz život, a da ne skreneš ni lijevo ni desno, nego pravo, pravim putem i stigneš na cilj. To je vjera. I zbog toga, skoro po konsenzusu ufesira, u suri Al-Fatiha, kada Allah Dželešanu kaže uputi nas na pravi put,
kažu mu fesiri, to jest, poduči nas islamu. Jer islam pravi put. To je din, to je vjera. I treći, poslanici su učili ljude šta ih čeka kad dođu kod Allaha. Odgovornost za emanet koji su ponijeli, a to je sloboda izbora, hoće li vjerovati neće, hoće li poslušati neće, a to opravdati. Odgovornost za postupke, odgovornost za riječi. I kakve nagrade vječni džennet, što oko nije vidjelo, uko nije čulo, niti je kome moglo na ovom pas, ali kazne iste takve, kakve oko nije vidjelo, uko nije čulo, nije moglo nikom ni na ovom pas. To se čeka ljudi. Moraju to proći, a sad taj put počinje našim rađanjem. I kroz život treba da prođemo i najvažnije u stvari u tom životu u kojem živimo mi sada. A prije nas je prošlo ljudi, samo Allah zna njihov broj, završili svoju priču ovdje i otišli. Ko se sjeća ljudi od prije 1000 godina? Ne traga im nema. Ali imaju sve zapisano. I onda ideš do faze izlaska duše, dok ne dođe ta istina, a onda ahiretska faza je mnogo, mnogo duža nego ova dunjaluča. I zbog toga, najvažnije što čovjek treba da sačuva i što čovjek treba da ponese sa ovog putovanja je njegov din. Njegova vjera. Zašto je to važno posebno danas? Zato što mi živimo u vremenu koju sam dobro poslušao. Prije 200 godina, krajem 18. vijeka, počela je sramežljivo rasprava u ljudskom rodu inače. Sramežljivo je počela rasprava da li nama treba vjera uopšte. Ne samo islam, nego vjera kao pojam. Da li nam treba uopšte kao ljudima? Ili je to zaostalo nešto ostalo od ranijih naroda, vuče se kao tradicija, samo nam smeta da napredujemo dalje. To je bila priča. Izbila dio ljudskog roda u 19. već vijeku, počinje i kaže, nećemo mi više vjeru, ne treba nam vjera uopšte nikako. I kreću u život bez poslanstva. Prvi put u ljudskoj istoriji, od Adema ne sa nama, ljudi neće vjeri. Prije bile su vjere, iskrivene, ali postala je neka vjera. I to je tako bilo, 19. vijek prošao. U 20. vijeku ljudi su odlučili ne samo da neće vjeru, nego treba vjeru zatrijeti potpuno, da je nema nikako. I radili su na tome skoro 70 godina. Međutim, nisu uspjeli, vjera je živa materija, ljudi su sačuvali to, prošlo je to, vjera je načeta radina, ali nije ugašena. E sad, kad su oni vidjeli da vjeru ne mogu uništiti. Dobro. Hoćemo vjeru, sad je šupa, to je 21. vijek. Hoćemo vjeru da prilagodimo sebi. Ne vjeru kako su donijeli poslanici. To nam ne treba, to je teško, propisti ovo ono. Ako već mora biti vjera, nek bude kako nama odgovara. I zbog toga je sada važno, jer je na sceni iskrivljavanje vjere, pogotovo islama, na svim poljima. Od polja ubjeđenja do propisa, do sve što je povezano, sve se iskrivljuje, izopačuje, ružno prikazuje i tako dalje. Jedino se je moguće spasiti tih šubi, tih sumnji o vjeri,
ako se ona pravilno uči. I zbog toga u ovim našim susretima mi ćemo početi sa prvom stvari sa kojom je ova vjera počela. A to je poslanstvo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Vjera Islam počinje sa poslanstvima. E sad, da biste imali uvid u to, ja ću vam ovdje kratko vizualno prikazati šta je to poslanstvo. Kratko. Ništa strašno, evo sad ćete vidjeti ovdje. Pošto ste već došli da sjedite samo onako, bez veze. Evo ovako. Adem, prvi vjerovjesnik. Znači, ljudski rod je nastao u okrilju poslanstva. Adem je bio prvi čovjek i prvi vjerovjesnik. I Ademu kada je spušten iz dženneta, jer on je stvoren u džennetu, spušten je iz dženneta na zemlju, nije na zemlji živio niko prije Adema. Ali se vratio se. Spušten je na zemlju, obećano mu je, kako stoji u suri Bekare, fe imma yati yanakum minni huda, od mene, to jest od Allaha, dolazit će vam poslanici i objava. Drugim riječima uput. To je Adam obećan. I svako treba da u svaku ljudsku zajednicu došao je vjerovjesnik ili više njih od jedan put. I to je trajalo do Ibrahima. Ibrahim alejhiselam. Ovaj period prije ovoga zove se stari narodi. Drevni narodi. I oni su uglavnom izumrli. E sad, Ibrahim alejhiselam imao je tri sina. Sva trojica su bili vjerovjesnici. Jedan je bio Ismail. Drugi je bio Šuajb ili Medjen. Treći je bio Ishak. Ovaj je bio u Mekki. Ovaj je živio Tebuk. To je današnja granica Jordana i Saudijska Arabija. A ovaj je živio u Palestini. Jer Ibrahim je živio na tri mjesta, imao je tri porodice. Živio je u Šamu, to je Palestina, i tu je imao porodicu i tu se rodio Ishak. Imao je Hadžeru, s njom je živio u Mekki, tu je ostavio Ismaila, koji je bio prvi njegov sin. A na putu između Šama i ovoga u Jordanu imao je u Medijenu, grad Medijen, još jednu porodicu, još jednog sina koji je bio vjerovjesnik. Iz ove loze bili su svi vjerovjesnici do Isaa. Oni zadnji. I ovi ljudi se zovu Benu Israel. Znači, u ovoj lozi od Ibrahima bili su poslanici Davud, Sulejman, Musa, Isa je bio zadnji u ovoj lozi. A u ovoj lozi nije bilo vjerovjesnika do Muhammeda. Između Musa, između Isaa i Muhammeda je 600 godina. 6 vjekova. Eto, to je poslanstvo.
I svakom ljudskom rodu, svakom plemenu dolazio je vjerovjesnik koji ih je učio vjeri, opominjao i govorio šta je vjera. Međutim, pošto se poslanstvo Muhammeda razlikovalo od svih ranijih vjerovjesnika, jer su svi raniji vjerovjesnici dolazili jednom narodu i njihovo poslanstvo je bilo privremeno. Nisu bili do sudnjega dana namijenjeni uopšte. Allah je dao da između Isa, koji je zadnji vjerovjesnik od ranijih naroda, to je Isus, bude i između zadnjih poslanika koji je za sve ljude i džine do sudnjega dana 6 vjekova. Od toga 300 godina ljudi su živjeli u neznanju. Jer su 300 godina nakon Isaove smrti iskrivili Inđil, njegovu vjeru, i vjeru su pravu, u stvari, i Saulu znali samo pojedinci, 5-6 ljudi na svijetu, koji su živjeli daleko od ljudi, koji niko nije htio ni slušati u ta doba, svi su bili ogrezli u te novotarije i u taj širk. Zbog toga, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao je, kako bilježi Imam Muslim u svom sahihu, da je Allah dželešanu وَإِنَّ اللَّهَ اِتَّلَعَ عَلَىٰ أَهْلِ الْأَرْضِ فَمَقَتَهُمْ عَرَبَهُمْ عَجَبًا إِلَّا بَقَيَ أَهْلِ الْكِتَابِ. Uzvišeni Allah je pogledao stanovnike toga doba pred poslanstvom Muhammeda, pa ih je prezrelo sve, i Arabe i ne Arabe, zbog širka, zbog novotarija, zbog zuluma, zbog grijeha, osim malobrojnih sljedbenika knjige, pojedinac tu i tamo koji se sklonio daleko od ljudi u nekoj pećini koji je obožavao Allaha, ili pojedinaca koji su postojali u Mekki, kao što su Veraha ibn Neufan, kao što su drugi neki, bilo ih je 3-4, zvali su se Muvahidun, jednobožci, koji nisu vjerovali u kipove, ali oni nisu znali kako obožavati Allaha. Jer je Ibrahimova vjera bila iskrivljena u Mekki. Pa su znali doći kod Kabe i govoriti ljudima, o ljudi, pa tu ovcu je Allah stvorio. Toj ovci je Allah spustio vodu s neba da pije. Toj ovci je Allah dao travu da nikne na kojoj ona jede. A vi dođite i koljete ovom ovde kipu koji ništa nije napravio za ovcu. I onda bi se okrenuo od njih i digao bi glavu ka nebu i govorio bi: gospodaru moj, ja se odričim ovoga što ovaj narod radi, od ovog neznanja, i da znam najdraži način kako da te obožavam, obožavao bi te. I onda bi pao na zemlju na seždu i tako ostao veličajući Allaha. Nisu znali kako da obožavaju. Izgubili su se bili ibadeti iz doba Ibrahima. I onda dolazi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Dolazi da obnovi znanja ranijih poslanika i znanjih vjerovjesnika. Da ukloni taloge širka, novotarija i grijeha koji su se natovarili tokom vremena. Jer pasta između Ibrahima i Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem bila oko 3700 godina. Puno dalove, neznanja, izmišljotina bilo, trebalo je to sve razgrnuti. A sve se to pripisivalo Ibrahimu. Mi smo na Ibrahimovoj vjeri. A 360 kipova imali su oko Kabe. Kada je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem osvojio Meku, ušao je u Kabu, Bilal opisuje, bio je sa njim, zatekli su ikone. Ibrahimova velika ikona, slika Ismailova kako bacaju gate u strelcama i tako da. Dotle su bili iskrivili vjeru Ibrahimu, da su slagali da je čak gata u strelcama. I onda je poslanik alejhi selam naredio da se sve to ukloni i da se Kaaba očisti, i Kaaba je očišćena od toga. Kakvo je bilo poslanstvo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem?
kako je Muhammed a.s. dobio to poslanstvo i šta se dešavalo u tom periodu, kako je on to prihvatio, kako su to ljudi prihvatili, o tome će mešala idući subet.